U studiju Novog dana s nama je Marko Rakar, komunikacijski savjetnik, stručnjak za IT industriju. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Marko, što se to dogodilo u Americi kada je riječ o iznenadnoj promjeni ili najavi promjene sustava koje američka vojska koristi u svojoj komunikaciji, a vidjeli smo, čini mi se, i za ozbiljne pripreme i rad na terenu kao što je ovaj američki napad u Iranu? Pa, dakle, nakon napada akcije američke vojske u Venezueli, dakle, izronilo je da je umjetna inteligencija bila korištena, dakle, u odabiru meta i metodologije kako će se cijeli napad izvesti. Dakle, identificirano je da je američka vojska koristila AI sustav koji isporučuje Anthropic, kompanija koja u Hrvatskoj nije toliko poznata, ne? Dakle, mi smo uglavnom orijentirani na ChatGPT, dakle, djelomično na OpenAI, dakle, na ChatGPT i na Gemini od Googlea. Dakle, Anthropicov proizvod se zove Claude i smatra se najnaprednijim AI sustavom kojeg trenutno možete imati. Dakle, ono što je također bitno znati je da je Anthropic i njegov Claude je duboko integriran u sve Palantirove sustave. Dakle, a Palantir je američka kompanija koja se ciljano bavi obavještajnim vojnim softverom i dakle, velika većina Palantirovog svog posla je sa američkim ministarstvom obrane, odnosno ministarstvom rata. Ne? Tako da Anthropic je duboko integriran u američko ministarstvo obrane i dakle ono što se dogodilo je da je u jednom trenutku, dakle, Anthropic rekao da se oni žestoko protive korištenju njihove umjetne inteligencije u određenim situacijama. Ne? Dakle, a te dvije situacije koje su oni eksplicitno naveli je pitanje masovnog nadzora američkih građana, što oni smatraju duboko nezakonitim, i korištenjem umjetne inteligencije za automatsko odlučivanje o metama, dakle, na bojnom polju. Dakle, mi znamo po situaciji u Ukrajini, dakle, da Ukrajina vrlo aktivno koristi umjetnu inteligenciju u raznim oblicima za upravljanje autonomnim vozilima, dronovima, pa i odabirom meta. No, međutim, Anthropic kaže da je količina grešaka, dakle pogrešnih odluka koje AI u ovom trenutku donosi, toliko velika da oni jednostavno ne mogu dopustiti da se njihovi modeli koriste na taj način. To je naravno proizvelo žestoku reakciju kod američkog predsjednika, koji je nakon toga Anthropic proglasio ljevičarskom kompanijom. Gotovo veleizdajnicima. Veleizdajnicima, što je onda naravno dovelo do toga da je Ministarstvo rata reklo da se ne smije više koristiti Anthropic, dakle Claude i ostali njihovi proizvodi u Ministarstvu obrane, da bi nakon svega toga, dakle, stvar eskalirala posljednjih dana na način da je američka vlada Anthropic proglasila rizikom za lance dobave, dakle supply chain risk. To je inače designacija koju Amerika koristi i do sada je koristila isključivo za strane kompanije. Dakle, to je kad govorimo primjerice o Huawei, ZTE-u, dakle sličnim kompanijama. Dakle, strane kompanije čija tehnologija ili utjecaj može biti problematičan za američku sigurnost. Ali odjedanputa, evo sada po prvi puta imamo američku kompaniju koja je proglašena rizikom, što je čudno samo po sebi, ali eto, dakle, to je ono što se dogodilo. Problem koji ima Ministarstvo obrane je naravno da svi ti sustavi koji jesu u pogonu trenutno, dakle, koji se očigledno dnevno koriste, su toliko međusobno integrirani da ne možete vi samo reći sad ćemo mi to isključiti danas. Dakle, to jednostavno tako ne funkcionira. Dakle, to je vjerojatno riječ o mjesecima, a puno vjerojatnije godinama da se oni izvade van, dakle, isključe i zamijene sa nečim novim. S time što opet, dakle, na razini Ministarstva obrane američkog, osim Anthropica, u ovom trenutku nema niko ko pruža
usluge umjetne inteligencije, modela umjetne inteligencije, a koji su zadovoljili sve sigurnosne i druge kriterije koje ministarstvo pred te AI modele stavlja. Tako da je jednostavno je odluka američke vlade u suprotnosti sa stanjem na terenu, a sve skupa jednostavno na današnji dan nema prave alternative. I velim da bi stvar bila još konfuznija, oni istovremeno proglašavaju Anthropic sistemskim rizikom unutar Amerike, ali istovremeno govore o tome da će de facto nacionalizirati Anthropic, dakle proglasiti ga nacionalnim interesom kako bi temeljem zakona uklonili ove kočnice koje je Anthropic postavio. Dakle, jednostavno malo je šizofrena situacija na današnji dan. Zanimljivo, je li uopće moguće da američka vlada donese uredbu kojom bi Anthropic proglasila zapravo nacionaliziranom američkom tvrtkom od posebnog interesa za nacionalnu sigurnost i što bi se u tom trenutku uopće dogodilo sa razvojem samog sustava? Pa, dakle, to je uglavnom pravno pitanje. Dakle, dvije su situacije. Dakle, prva je ova, da li američka vlada uopće može Anthropic proglasiti sigurnosnim rizikom i koja je posljedica takve odluke. Dakle, Anthropic smatra da je zakon na njihovoj strani i oni su rekli da nemaju drugog izbora, mislim naravno da nemaju drugog izbora, nego se žaliti i na sudovima, tražiti poništenje takve odluke, što će najvjerojatnije i dobiti. No, međutim, vrijeme prolazi, situacija je vrlo dinamična, potrebe su ogromne. Dakle, vidjet ćemo koliko će to trajati dok oni na sudu ne istjeraju ovaj dio priče. A što se tiče toga da li američka vlada može nešto nacionalizirati ili ne, dakle u jednom iznimno kapitalističkom i liberalnom društvu poput Amerike to nije jednostavan manevar i jako puno ljudi, bez obzira na opravdanost ili neopravdanost takve odluke, će vrlo teško pristati na to da država nacionalizira bilo što. Dakle, taj komad, ta mogućnost da država nacionalizira nešto u Americi je iznimno osjetljivo društveno pitanje prije svega. Tako da ja vjerujem da je to više prijetnja u smislu ucjena prema Anthropicu da popusti u svojim stavovima i prikloni se traženjima američke vlade, nego stvarna prijetnja koja će se u konačnici materializirati. Mislim, kao posljedica, mi znamo da je Anthropic, iako je rekao dakle, da ne želi sudjelovati u ovom masovnom nadzoru u automatskom odabiru meta, da su ipak nastavili nekakve razgovore. Razgovore suradnje. Sad, jesu li zaista ova dva razloga ono što je stvarni problem u odnosu posjedovanja vlade jednog od takvih sustava umjetne inteligencije? Dakle, je li Anthropic ovo u ovom trenutku iskoristio samo kao zapravo simboličnu opasnost ili najavu opasnosti koju može imati činjenica da vlada potpuno preuzme jedan sustav umjetne inteligencije, da ga koristi u sve moguće svrhe bez ikakvih ograničenja? Pa to je veliko pitanje. Dakle, ljudi koji upravljaju američkom vladom su u biti, kako bi ja to rekao, staromodne osobe. Dakle, oni vjerojatno misle ako oduzmete kompaniju ili ako im oduzmete sredstva s kojim oni upravljaju, da će moći to nastaviti. Dakle, u smislu, ako imate naftnu kompaniju koja, ne znam, buši naftu i tako dalje, dakle, ako ju nacionalizirate, onda jednostavno nastavite crpiti naftu dalje i to funkcionira. No, međutim, u svijetu umjetne inteligencije u kojoj je napredak se događa u danima i tjednima, gdje taj napredak ovisi o ljudima koji rade u toj kompaniji i koji razvijaju te sustave, koji testiraju te sustave, koji stvaraju modele, koji instruiraju modele i tako dalje. Dakle, kompanija je samo jedna ljuštura koja de facto okuplja nekakav skup ljudi. Dakle, oni mogu nacionalizirati kompaniju, ali oni de facto ne mogu zaustaviti ljude koji vjeruju ili ne vjeruju u neku ideju. Dakle, kad bi oni nacionalizirali Anthropic, što ne vidim da je realno,
jedan solidan dio ljudi o kojima ovisi razvoj tog sustava bi jednostavno otišao i američka država, ili jednostavno ne bi htio surađivati. Ne? Tako da američka država tu može učiniti vrlo, vrlo malo da taj stav promijeni. Zanimljivo, odmah su se javili oni koji su bili spremni uskočiti umjesto Antropika, prije svega OpenAI i Grok, odnosno Elon Musk. Zašto su ili kakve su njihove mogućnosti da zaista preuzmu taj posao ili koje su ograničenja za takve kompanije? Pa, dakle, Elon Musk i Grok, dakle njihov taj XAI, oni tvrde da su jako, jako dobri, jako, jako napredni, no međutim, kad se čita literatura, nema tu jako puno velikih korisnika tog sustava koji doista kaže da je Grok superioran koliko Elon Musk pokušava ilustrirati da je. Ne? Tako da Grok, dakle oni sasvim sigurno su uložili stravično puno novaca, oni pokušavaju napraviti svašta s tim sustavom, ali nema nekog velikog komercijalnog efekta od toga na današnji dan. S druge strane, OpenAI se posljednjih mjeseci, osobito posljednjih mjeseci, pretvorio u jednu kompaniju koja pokušava ilustrirati ili dati dojam nevjerojatnog rasta. Ne? Dakle, oni se razbacuju sa desetinama, stotina milijardi investicija koje nikako da se materializiraju. I Sam Altman, koji upravlja tom kompanijom i koji ju vodi, je općenito u industriji se smatra kao nepouzdana osoba čijim obećanjima ne treba previše vjerovatno. Međutim, istovremeno toliko novaca je ugurano u taj OpenAI da više niko ne može si dopustiti luksus da stane i racionalno razmisli o efektima investicije u taj OpenAI. Mislim, dakle, čisto ako gledamo sa korisničke strane, dakle, nakon ovoga konfrontacije američke države sa Antropikom i dakle Claudeom. Dakle, Claude je trenutno najdownloadaniji sustav koji postoji. Dakle, oni su de facto u posljednjih nekoliko tjedana udvostručili svoj godišnji prihod, ne znam, sa 8-9 milijardi, procjena je bila na 18-19 prije neki dan. Dakle, ljudi masovno otkrivaju Anthropic i Claude kao rješenje, a istovremeno OpenAI i ChatGPT gubi svoje korisnike. Čak otvoreno suočavaju se sa bojkotom ili pozivom na bojkot širom svijeta. Koliko je takav poziv na bojkot učinkovit ili opasan za OpenAI? Pa ja mislim da je to iznimno opasan zbog toga što, dakle, Amerikanci, dakle, u američkom društvu, dakle, postoji taj njihov koncept, vote with your feet, ne? Dakle, oni kažu, ako si s nečim nezadovoljan, onda jednostavno odšećeš, ne? Dakle, oni, ja sam bio na desetinama njihovih konferencija, ne? Oni kad su nezadovoljni s govornikom, oni se jednostavno ustanu iz publike i pola publike napusti dvoranu bez ikakvog velike drame, ne? Dakle, oni jednostavno ustanu i odu, ne? A oni ako ne žele kupovati Starbucks kavu, ne, dakle, jer je Starbucks nešto rekao ili neku vrijednost iskazao s kojom se oni ne slažu, oni će jednostavno prestati odlaziti po jutarnju kavu u Starbucks. Ne. Ista stvar vrijedi i ovdje. Ne. Dakle, ako američki građani odluče da OpenAI, ChatGPT zastupa neke vrijednosti koje su protivne njihovom internom stavu, onda će jednostavno prestati koristiti taj servis. Dakle, naći će sve moguće načine da ga prestanu koristiti. Da ga prestanu koristiti privatno, da ako imaju utjecaja da to naprave poslovno, oni će to učiniti. Ne? A na današnji dan, dakle, u Americi nevjerojatna promjena se događa između podrške američkih građana prema Izraelu, odnosno prema Palestini. Dakle, američki građani su prije nekoliko mjeseci, dakle godinu dana, dakle prije ove izraelske invazije na palestinske teritorije, dakle oni su bili gotovo jednoglasno za podršku Izraelu. Ne? I američki građani ovu cijelu situaciju koja se događa u Izraelu, Gazi
u situaciju sa Iranom smatraju iznimno povezanom i vrlo su konfliktni oko toga i ja vjerujem da unutarnja podrška američkih građana je vrlo poljuljena u ovom trenutku, dakle i u najgorem slučaju je 50-50, dakle da li oni smatraju da je ovo uopće situacija u kojoj su trebali ući ili nisu, ne. I to će se naravno reflektirati na njihove životne odabire. To znači hoćemo li koristiti ChatGPT ili ćemo koristiti Claude. Vidjet ćemo u sljedećim mjesecima što će se događati. I pitanje za kraj koje je vrlo zanimljivo, a to je li zaista izraelski potencijal toliko superiorijan kad je riječ o korištenju IT tehnologije u vojne svrhe. Sjetimo se samo onog napada pagerima koji je očito bio dugo i sustavno pripreman, integriran u uređaje koji su bili podijeljeni. Pa zatim i ovaj posljednji napad na Ajatolaha za koji se smatra da je zapravo bio primjerice doslovno promatran IT sustavima, da su bile korištene čak i iranske kamere za nadzor prometa da bi detektirale i pratile svaki pokret Ajatolaha i njegovog osiguranja. Je li zaista Izrael toliko superioran u tom IT vojnom svijetu u kojem koristi sve moguće načine da bi došao do podataka koji mogu biti korisni u ovakvim pripremama ili izvođenjima vojnih napada? Pa, ja bih rekao da najvjerojatnije je. Dakle, Izrael je smješten u jednom vrlo neprijateljskom okruženju za sebe. Dakle, izraelska egzistencija je de facto od prvog dana pod udarom raznih interesa, dakle osobito iranskih koji financiraju razne oblike pritisaka i sabotaža prema Izraelu desetljećima. Izraelci su osim toga dakle, vrlo snalažljivi ljudi, dakle vrlo fokusirani ljudi. I naravno da su tokom godina smislili razne načine da pariraju toj asimetriji veličine, dakle njihovoj zemljopisno maloj lokaciji u odnosu na sve ono što njih okružuje i u tome su iznimno kreativni. Dakle, kao što su se bavili sa Palestinom, dakle palestinskim terorističkim i drugim organizacijama, na isti način su se najvjerojatnije bavili, a vjerojatno i dublje, sa Iranom. I pitanje je, dakle ja ne mislim da smo mi sve vidjeli što Izrael posjeduje u Iranu, niti smo vidjeli sve alate koji su oni osmislili da bi sabotirali iranski režim do kraja. Tako da vidjet ćemo što će se dogoditi u sljedećim tjednima. Dakle, tu je nejasno je, dakle, s jedne strane nas se uvjerava da Iran ne može izdržati ovaj oblik sukoba dugo vremena. Istovremeno Iran očigledno posjeduje i stvara nekakve rezultate koji su duboko zabrinjavajući za cijeli svijet, jer on je, dakle, može biti da nije bilo logično očekivati ovakvu iransku reakciju, ali oni su jednostavno odlučili poslati svoje projektile, dronove na sve strane, svuda oko sebe, u pokušaju da što više zemalja uključe u ovaj sukob. I ispostavilo se da u svega nekoliko dana mogu stvoriti ogromnu nesigurnost za cijeli svijet. Dakle, to nije samo pitanje nafte ili LNG-a. Dakle, cijena goriva za avione je porasla 70% za Europu u posljednjih 7 dana. Dakle, to je nevjerojatan šok. Dakle, otkrili smo da većina umjetnog gnojiva prolazi kroz taj Hormuz, pa imamo problema sa gnojivom. 40% svog sumpora na svijetu prolazi također istim putem. Taj isti sumpor se koristi u pročišćavanje bakra, za pročišćavanje litija. Dakle, mi imamo cijeli niz nus pojava koje tek sada se počinju materializirati i stvarne efekte ovog sukoba, osobito ako će on dugo trajati, ćemo tek početi zbrajati. Tako da, bit će zabavno u sljedećim mjesecima. Hvala puno, Marko, na ovoj analizi i razgovoru. Pratit ćemo i dalje ovaj utjecaj države, posebno kad je riječ o vojnoj industriji, na razvoj umjetne inteligencije. Hvala ti na ovoj analizi. Hvala.